Ovo je laboratorij budućnosti. Ovdje se sve kreće, vibrira i neprestano mijenja. Izložba se bavi osnovnim idejama kinetizma, transformacijom, nestabilnošću i kretanjem. Ovo je značajno područje savremene umjetnosti, a izložba prati razvoj kinetičke umjetnosti 60. i 70. godina prošlog, avangardne eksperimente sa početka ovog vijeka i umjetničke prakse našeg doba. Kustosi smatraju da je ovaj žanr umjetnosti u Rusiji zanemaren. Ako otvorite bilo koju istoriju umjetnosti koju su napisali naši istraživači, vidjet ćete da je samo jedna i po stranica posvećena kinetičkoj umjetnosti. Iako naša izložba prikazuje prije svega nova imena, predstavlja i djela poznatih umjetnika koji su zaboravljeni i slijedi apsolutno novu vezu razvoja umjetnosti između avangarde, savremenosti i eksperimenata iz 60-ih. Izložba se sastoji od 4 cjeline, a svaka otkriva specifičnosti kinetizma. Laboratorij vida posvećen je proučavanju vizuelne percepcije i umjetničkim eksperimentima. Počinje sa tablicama u boji Mihajla Metjušina, prikazujući umjetnikove pokušaje istraživanja percepcije boja. Možete pomicati očima kako biste pogledali neutralno područje, aktivirajući periferni vid i vidjeti kako se boja mijenja. Laboratorij umjetničke metrike prikazuje radove koje se temelje na preciznim proračunima, dok laboratorij za okoliš prikazuje umjetničke projekte iz područja arhitekture, dizajna i teatra. Četvrti i posljednji odjeljak, laboratorij za sinesteziju, omogućuje percepciju umjetničkih dijela kroz nekoliko osjetila i aktivnu interakciju. Za mnoge umjetnike zanimljivo istražiti ovu posebnu priliku da pogledaju različite načine percepcije, da prošire granice percepcije i da počnu čuti vidljivo, da vide ono što se može čuti, da dodirnu oboje. Kako ističu kustosi, kinetizam je uglavnom bio spoj tehnološke misli i umjetnosti. Bez saradnje sa inženjerima, umjetnici bi se borili za izgradnju tih očaravajućih struktura. A sve to može se pogledati do 10. maja, do kada je izložba postavljena.